Tko izvodi koncerte u crkvi Svetog Spasa, Dubrovački simfonijski orkestar ili netko drugi, pitanje je to koje je zbunilo mnoge građane, budući da se ispred crkve Svetog Spasa plakatom najavljuju koncerti pod nazivom Imperial Chamber Orchestra of Dubrovnik. Ravnatelj Dubrovačkog simfonijskog orkestra Slobodan Begić te izvedbe pred našim kamerama naziva marketinškim trikom, nekom vrstom laži i prevare. Mi orkestar će pronaći pravnu zaštitu, odnosno pravni način da se to sa plakata orkestar skine. Ovo Dubrovnik, znam da je moguće da svak koristi ime Dubrovnik, međutim Chamber Orchestra of Dubrovnik to ne može stati u nazivu, jer bilo kome neupućeno me mogu dati savjet da evo, jednostavno otvore internet i da napišu nelojalna konkurencija i tamo će pronaći apsolutno sve segmente u čemu je orkestar ovdje sad oštećen. Begić napominje i problem tehničke prirode. Sviraju ovi komorni ansambli Svetog Spasa gdje se odvijaju ti Imperial Chamber Orchestra koncerti. I ono što tehnički još je orkestru problem, mi smo koristili crkvu Svetog Spasa utorkom i četvrtkom kad su koncerti u Franjevaca za prodaj ulaznica, jer jedino tako možemo doći do struje. A to smo stavljali u kontekst, nismo to posebno plaćali jer je to bilo u kontekstu ovih komornih ansambala koji su tamo nastupali po nekom srednjom petkom. Tako da nam i sad taj segment uskraćen, mi ćemo sad morati prodavati karte negdje na Stradunu, pokiši sa nekakvom ombrelom ili nečim, tako da baš nezgodna situacija iz te tehničke strane. S druge pak strane, rektor crkve Svetog Spasa Ivica Pervan ističe kako mu se javio poljski glazbenik Piotr Adam Novak sa zamolbom održavanja koncerta u navedenoj crkvi tijekom sezone. Pisanim putem Pervan nam je odgovorio kako je sve krenulo. Održao sam sastanak s voditeljem kvarteta gospodinom Slobodanom Begićem, kojemu sam iznio želje gospodina Novaka. Gospodin Begić je iskazao interes za daljnjom suradnjom. Zamoljen je da izabere dane u tjednu u kojima bi njihov kvartet održavao koncerte u spomenutoj crkvi. Odabrali su 3 dana u tjednu, ponedjeljak, srijedu i petak, i udovoljeno je njihovoj želji. Budući da je crkva ostale dane slobodna, udovoljeno je i želji gospodina Novaka da održava koncerte preostala 4 dana. Iako se prema riječima Pervana postigao dogovor s Begićem, ravnatelj orkestra smatra kako su oni oštećeni po pitanju prodaje ulaznica, ali i po pitanju naziva orkestra. 11.5. mi smo definitivno imali lošu prodaju, jer na 400 metara prije našeg koncerta vjerojatno su u Svetom Spasu zaustavljali taj četvrtak jer su imali revelinu zbog kiše koncerta. Evo, na tom koncertu je bilo samo 40%, dakle 60% naših ulaznica je vjerojatno završilo tamo ovom prevarom. Kako će se dalje stvari razvijati ovisi o odluci da se zaštiti ime Dubrovačkog simfonijskog orkestra, točnije da se sa plakata izvođača iz crkve Svetog Spasa makne naziv orkestar.